Još kao curica sam znala da dida ima neku tajnu. Tajnu koju je dobro skrivao. Ovo što si me sada pitala zahtijeva priču koju ja ne želim pričati za sada. Početkom 50-ih ljudi oko dede neobjašnjivo počinju nestajati. A onda jednoga dana i dida nestao. I nije ga bilo 4 godine. Ja ne znam, jesi ti sjećaš kako je on uvijek viko po noći. Ono baš je viko, jako. Mama je ostala, sa mnom je bila trudna i tukli su je kad je bila sa mnom trudna da se odrekne oca koji je neprijatelj države. To je sistem kojim ljudi slamaju ljude. U Golom otoku niko niti šapnut nešto. Niti šapnut nešto. Strah, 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 strah. Pa i sram. Ja sam odmah primijetio da je to jedan takav strašan embargo, strah i jedna uključena autokontrola da se o tome ne priča. Među ovim ljudima s kojima sam ja razgovarala, naši prijatelji Kolotočani, njihova sva djeca su se u principu razvela. Misliš da je to povezano?